U Londonu sve prati Aida Hadžimusić. Svjedočimo povijesnim trenucima. Aida, kakva je atmosfera? Što kažu ljudi koji čekaju odati počast preminuloj kraljici? Jasmina, mi smo sada na jednom mostu koji se nalazi nedaleko od Westminsterske palače gdje će ljudi kraljici odavati počast. I evo, dakle, oni će morati proći cijeli taj put, a onda proći stroge sigurnosne procedure. Nažalost, ne vidi se sad situacija zbog autobusa koji je ovdje. Međutim, tu je veliki broj zaštitara, pa i veliki broj pripadnika oružanih snaga. Sama ulica koja vodi do Westminsterske palače je zatvorena. To malo čas smo bili s tim ljudima i sami nismo mogli vidjeti kraj tog reda. Međutim, prema slikama, prema snimcima dronom koje su objavili britanski mediji, zaista se može vidjeti da je riječ o jako velikom broju ljudi koji u redovima čekaju duž obale Temze. Svi oni dobili su narukvice sa rednim brojem, neki čekaju nekoliko sati, neki su tek stigli, međutim sami smo razgovarali sa ljudima koji su prenoćili tamo, koji su spavali u šatorima, koji su sjedili na stolicama za kampovanje i tako dalje. Međutim, sve to moraju ostaviti ispred s obzirom na stroge sigurnosne procedure. Također smo svjedočili, tamo je bio i nadbiskup kanterberijski, dakle duhovni vođa anglikanske zajednice u svijetu, koji je uputio molitvu za ljude koji čekaju u redu, potom i gradonačelnik Londona Sadiq Khan. Kao što možemo vidjeti, dakle, stroge sigurnosne mjere i u svakom slučaju sve je danas u Londonu isplanirano zaista do najsitnijih detalja. Hvala ti mnogo na svim informacijama iz Londona. Bila je to Aida Hadžimusić.